Završnica prvog svjetskog kupa u MTB eliminatoru održana je u norveškom Hafjelu na terenima na kojima su 1994. godine održane zimske olimpijske igre. Taste the smoke. Taste the smoke. This is no joke. 15 years, blood, sweat, and tears in amazement. 'Cause I'm on fire. It's a cool, cool world for good boys and girls. A hot day in heaven. 5, 6, and 7 in amazement. 'Cause I'm on fire. Završnica je naravno donijela i prve pobjednike u eliminatoru. Iako je pobjeda u posljednjoj utrci pripala Šveđanki Jenny Rissveds, pokal svjetskog kupa završio je u rukama njezine sunarodnjakinje Aleksandre Engen. U muškoj konkurenciji pobjedio je njemački prvak Simon Gegenheimer, no ukupna pobjeda pripala je Austrijancu Danielu Federspielu. Dan nakon eliminatora uslijedila je posljednja utrka u svjetskom kupu u olimpijskom krosu za žene. Najveći teret nosila je vodeća u svjetskom kupu Slovenka Tanja Žakelj, koja je morala zadržati to vodstvo pod svaku cijenu. Pobjedila je iskusna Ruskinja Irina Kalentjeva, a Žakelj je uspjela obraniti titulu ukupne pobjednice svjetskog kupa. Brdsko-biciklistički vikend u Norveškoj nastavljen je tog popodneva. Nažalost, bez Francuza Juliena Absalona, koji je 2 tjedna ranije na svjetskom prvenstvu slomio 2 rebra prilikom pada na treningu. U završnom dijelu utrke na čelu su ostali aktualni svjetski prvak i vodeći u svjetskom kupu Švicarac Nino Schurter te aktualni olimpijski prvak Čeh Jaroslav Kulhavý.
pobjedu, prvu ove godine, na kraju je odnio Kulhavi, no Šurteru je otišao naslov ukupnog pobjednika svjetskog kupa. Dan nakon olimpijskog krosa uslijedila je pretposljednja utrka ovogodišnjeg svjetskog kupa u MTB spustu. Britanka Rachel Atherton bila je za klasu bolja od svih suparnica i pobjedom u Norveškoj došla je nadomak ukupne pobjede u svjetskom kupu. U muškoj konkurenciji G. Atherton je izgubio pobjedu nakon ovoga susreta s drvetom. Slavio je Kanađanin Steve Smith, koji je ostvario drugu pobjedu u svjetskom kupu ove godine i sada se može nadati preuzimanju prvog mjesta u ukupnom poretku.